U kantu za smeće bacila sam ljuska od jaja, televizijske programe, tetrabal od mlijeka, lošu literaturu i loše prijevode, ne filozofe, ostatke od ručka, mudre savjete, stari kruh, masovnu kontrolu, diktatore, neuspjele odnose, sve slijepe dogme, narodnjake, E330, E417 i ostale eovi za slađevače, neodgovorne političare, prežvakane ljubavne priče, normalne ljude, znanstvena rješenja, tračare, anoreksičare, materialiste, nezdravu hranu, uferane likove, loše profesore, pedofiliju, mržnju, emotivne ovisnike, Georgea Busha, pokvareni telefon, najbolji prijatelji koji nikad nisu tu kad ih trebaš, mrazove džulabije koje su mi uvijek bile zamorne, pozitivizam, strogo određene kronološke odrednice, glupane, omoto čokolade, umjetno cvijeće i umjetne sise. Treba cijeniti život.